U današnjoj emisiji pogledajte. Sveti Otac je novim motu proprijem omogućio primanje žena u službu lektorata i akolitata. Dekanica Papinskog sveučilišta Svetog Tome Akvinskog pojašnjava papinu odluku. Upravitelj dobrotvorne organizacije Open Doors Foundation ili Zaklade otvorenih vrata objašnjava kako je pandemija utjecala na progon kršćana u svijetu. Jedinstvo kršćana. Mogu li katolički i luteranski nadbiskup biti prijatelji? Samo u emisiji Svijet očima Vatikana. Tijekom molitve Angelusa na nedjelju Omnis Terra, Papa Franjo rekao je kako se susret s Isusom nikada ne zaboravlja. Mnoge susrete zaboravljamo, ali istinski susret s Isusom uvijek ostaje. U malom gradiću Manopelu u Italiji, 130 km udaljenom od Rima, riječi Svetoga Oca odjekuju na jedinstven način, dok se u Kapucinskoj crkvi izbliza promatra relikvija Svetog lica. Riječ je o lanenom platnu dugom 24 i širokom 17 cm, koje se čuva iznad oltara, između dva stakala u okviru od srebra. Vjeruje se kako je slika lica nastala u trenutku Isusova uskrsnuća, kao poseban dokaz Isusove pobjede nad smrću. Nalazimo se pred svetim licem gospodina Isusa Krista. Svatko tko vjeruje u Evanđelje, prije svega u Evanđelje po Ivanu, zna kako je preko Kristova lica vidljivo lice Božje. Mnogi vjernici smatraju kako je veo svetog Kristova lica u Manopelu relikvija Veronikinog rupca, te za njega kažu kako je u gradić Manopelo donesen iz bazilike svetog Petra u 15. stoljeću. Blagdan Omnis Terra, odnosno sva zemlja, izravno je povezan s relikvijom Kristovog lica. Blagdan je ustanovio Papa Inocent III. 1208. godine kako bi hodočasnici, siromašni i bolesni ljudi mogli gledati Isusovo lice. Od tada se relikvija uzeta iz bazilike Svetog Petra prenosi u procesiji do obližnje crkve Santo Spirito di Sassia, koja nosi isto ime kao i bolnica nedaleko crkve. Tradicija procesije je na nekoliko stoljeća bila obustavljena, no 2016. godine, početkom jubilarne godine milosrđa, osobni tajnik pape emeritusa Benedikta XVI. Ponovno je započeo s održavanjem procesije. 5 godina kasnije, nadbiskup George Ganschwein ponovno je predvodio procesiju, ali ovoga puta u Manopelu. Danas je ovaj izraz Omnis Terra dosegao, možda više nego ikada prije, svoju potresnu aktualnost, jer cijeloj zemlji odjednom prijeti nevidljivi virus. Kada je izraz Omnis Terra imao tako doslovno značenje? Morao sam doći kako bi bolesnim i usamljenim ljudima učinio dostupnim sveto lice, barem uz pomoć televizijskog prijenosa. Nadbiskup Ganschwein prvi puta je posjetio Manopelo u pratnji pape Benedikta XVI. 1. rujna 2006. Tom prilikom je po prvi puta u povijesti papa posjetio svetište i otkrio relikviju svijetu. Papa Benedikt mi je napomenuo da vam prenesem njegove pozdrave. Vrlo dobro se sjeća dirljivog i lijepog posjeta Manopelu. Nadbiskup Ganschwein blagoslovio je sve vjernike koji su se s puno ljubavi i združeni u molitvama zagledali u sveto lice Božje. Očima Vatikana. Dana 10. siječnja Papa Franjo je apostolskim pismom u obliku motu propria pod nazivom Spiritus Domini donio odluku kojom je potvrdio da žene mogu pristupiti službama lektorata i akolitata. Papa je apostolskim pismom izmijenio kanon 230. stavak 1. zakonika kanonskog prava, uklanjajući riječ viri, što na latinskom jeziku znači muškarci. Kanon sada glasi: laicima prikladne dobi vrlina, određenih odlukom biskupske konferencije, može se po propisanom bogoslužnom obredu trajno dodijeliti služba čitača i akolita,
Međutim, dodjeljivanje takve službe ne daje im pravo na crkveno uzdržavanje ili naknadu. Takva odluka potaknula je pitanje može li doći do toga da se Katolička crkva otvori za ređenje žena za svećenice ili đakonice. Sestra Catherine Joseph, dekanica Teološkog fakulteta Papinskog sveučilišta Svetog Tome Akvinskog u Rimu, objašnjava kako ova promjena neće dovesti do ređenja žena. Spominjući ordinatio sacerdotalis, jasno naznačuje kako se ovdje ne radi o sakramentu koji bi bio stupanj svetog reda, dakle ne govori se o svećeništvu niti o redu đakonata. Po krštenju svatko na neki način sudjeluje u Kristovu svećeništvu, no to se razlikuje od sakramenta svetog reda i načina na koji svećenici sudjeluju u Kristovu svećeništvu. Papa se jasno poziva na tu razliku kada govori o novoj ulozi koju žene mogu imati ili, bolje rečeno, o novom načinu na koji se može odvijati njihova uloga, jer sada njihova uloga više nije privremena, već trajna. Papino apostolsko pismo služi kao podsjetnik poziva na služenje, poziva svakog člana crkve. Svatko je u svom staležu pozvan živjeti u službi drugih. Sestra Catherine Joseph tumači kako nova uloga žene nije nova ideja, već se temelji na desetljećima crkvenih dokumenata. Papa izravno upućuje na apostolsko pismo Ordinatio Sacerdotalis pape Ivana Pavla II. Iz 1994. godine. Poziva se na drugi Vatikanski koncil, na Pavla VI. I Benedikta XVI. Papa Pavao VI. 1972. godine daje posebne uloge laicima u pogledu toga da laici mogu služiti kao akoliti ili lektori. Papa se poziva na Ordinatio Sacerdotalis, gdje Papa Ivan Pavao II. Jasno naglašava da Papa i Crkva nemaju nikakve ovlasti podijeliti svećenički red ženama, već je on namijenjen isključivo za muškarce. Sestra Catherine ističe kako bi ova promjena trebala promicati svijest o ulozi laika u crkvi. Mislim kako ovdje postoji prilika za podizanje svijesti, za učenje o sakramentima, za produbljivanje duhovnosti i našeg sakramentalnog sjedinjenja s Kristom. Osim toga, potrebno je shvatiti kako svećeništvo nije pitanje moći, kao što to nije slučaj niti kod biskupa. Biti đakon ne znači biti moćan, radi se o služenju. Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y permanezca para siempre. Amén. Svijet očima Vatikana. . 2020. godina bila je iznimno teška za čitavi svijet zbog pojave pandemije i posljedično tome donesenih mjera. Međutim, za mnoge ljude pandemija samo pogoršala probleme s kojima su se već suočavali. 13. siječnja nevladina dobrotvorna organizacija Zaklada otvorenih vrata predstavila je svoje godišnje izvješće pod nazivom World Watch List. Izneseni podaci su alarmantni jer je pojava pandemije dovela do dodatnih progona. Danas čak 309 milijuna kršćana živi u mjestima s vrlo visokom razinom progona u odnosu na 2019. godinu, kada je prijavljeno 260 milijuna. Upravitelj Zaklade otvorenih vrata u Italiji, Cristian Nani, objašnjava povezanost pandemije i povećanja progona. Jedan od mnogih uzroka je nemogućnost primanja pomoći. Čak i ako je bila dostupna pomoć vlada, kršćani je u mnogo slučajeva nisu dobili. To se ponajviše tiče pomoći u donacijama hrane ili zaštitnih maski. To je jedan od većih problema. Upravitelj zaklade kaže kako izvješće pokazuje da se događaju progoni svih kršćanskih denominacija. S obzirom na tu činjenicu, ekumenski dijalog je od presudne važnosti kako bi se kršćani zauzeli za svoju braću i sestre koji trpe, a međuvjerski dijalog je iznimno važan za rješavanje uzroka zbog kojeg se događaju progoni. Vjerska sloboda se može usporediti s pravom siročadi, da se tako izrazim. Situacija je složena. Radi se o općenito složenom dijalogu, dijalogu između religija. No smatram kako bi nas upravo to trebalo potaknuti da idemo naprijed. Kao kršćani bismo trebali poticati izgradnju mostova, prije svega prema drugim religijama. To pokazuje naš identitet koji govori o ljubavi prema bližnjemu.
Svakoga dana jedan od 8 kršćana u svijetu pati zbog svoje vjere. Nažalost, situacija se nije puno popravila od prošle godine. Prema izvješću zaklade, prvih 5 zemalja s najvišim indeksom progona su Sjeverna Koreja, Afganistan, Somalija, Libija i Pakistan. Ipak, jedan pozitivan čimbenik je taj što se društvena percepcija ovoga problema počinje mijenjati. Svijest o progonima polako raste. Prije 10 godina, kada sam započeo proučavanje progona kršćana, čak i u ovoj zemlji se o tom problemu nije pretjerano govorilo. Danas se o tom problemu puno više govori, a i naša zaklada svakim danom sve više raste, te smo na tome zahvalni Bogu. Izvještaj pokazuje kako velika većina kršćana trpi u islamskim zemljama. Talijanski zastupnik Andrea Del Mastro delle Vedove nada se kako će te države uvećati sredstva za progonjene kršćane i pomoći im da ostanu ili se vrate u svoje domove. Prioritet je zaštita kršćana u Siriji i Iraku, te njihov povratak u zemlje koje čuvaju tragove ranog kršćanstva. Kada bi ISIS izbrisao tragove kršćanstva u zemljama prvih kršćana, pobjedio bi u tisućljetnom vjerskom ratu protiv Zapada, protiv Europe, protiv kršćana. To ne možemo prihvatiti. Svijet očima Vatikana. Blagdan obraćenja Svetog Pavla tradicionalno je povezan s tjednom molitve za jedinstvo kršćana. Papa Franjo svake godine zajedno s predstavnicima pravoslavnih i protestantskih crkava održava zajedničku molitvu u Rimu u Bazilici Svetog Pavla izvan zidina. Molitva je i ove godine održana, no u manjim razmjerima zbog ograničenja koja su uvedena zbog pandemije. Ekumenski dijalog ima dva puta. Jedan je doktrinalan, a drugi se temelji na osobnim odnosima. Papa Franjo je tu činjenicu naglasio nekoliko puta, a 2019. godine na povratku s apostolskog putovanja u Rumunjsku podsjetio je na prijateljstvo katolika i luteranskog nadbiskupa u Latviji. Jedan katolički nadbiskup trebao je doći u nedjelju navečer u Vatikan, no nazvao je i rekao kako će doći u ponedjeljak ujutro. Kad je stigao, rekao mi je: "Oprostite, ali jučer je luteranski nadbiskup morao ići na sastanak, te me zamolio da dođem u katedralu i da predvodim bogoslužje." To je bratstvo. Katolički nadbiskup je održao propovjed. Nije bilo euharistije, već je održana propovjed. To je bratstvo. Dva nadbiskupa o kojima je papa govorio su Zbignev Stankević i Janis Vanaks. Pružimo jedni drugima znak mira. Ekumenska je teologija posebna vrsta teologije, no mi ovdje nismo imali dovoljno raspoloživih resursa. Dakle, uglavnom se koncentriramo na izgradnju povjerenja. Surađujemo već desetljećima. Nadbiskup Zbignjev Stankević i ja smo prijatelji već 30 godina. Bili smo prijatelji još u vremenu u kojem je on bio mladi inženjer, a ja sam bio učitelj kemije. Unatoč razlikama u denominaciji, Monsignor Stankević i nadbiskup Vanaks održali su svoje prijateljstvo koje je postalo predivan primjer jedinstva kršćana. Imali smo zanimljivu inicijativu da se vođe crkava, dakle katolici, luterani, baptisti, a s vremenom i drugi, sastanu izvan Rige, kako bi razgovarali, kako bi gradili prijateljstvo i međusobno povjerenje. Odnos je ključan jer naše crkve ne obuhvaćaju velik broj vjernika, premalene su kako bi imale utjecaj u društvu. Zbog toga moramo na neki način udružiti snage, jer su nam i onako zajednička neka od glavnih kršćanskih načela. Jedna od najistaknutijih inicijativa je osnivanje Vijeća za duhovna pitanja pri uredu premijera Latvije. Osnovano vijeće sačinjavaju predstavnici crkava koji su pozvani dati svoje mišljenje o vjeri i pitanjima morala. Od 2005. godine u svom smo ustavu trebali uvesti definiciju braka kao zajednice muškarca i žene. Prije nekoliko godina preambula je bila uvrštena u naš ustav, a zahvaljujući dobroj suradnji uvrstili smo kršćanske vrijednosti koje je potisnula Europska unija, no kod nas je to bilo moguće.
Prije nekoliko godina Sabor je izglasao zakon koji je zabranio nemoralne propagande u školama. To se prije svega tiče propagiranja homoseksualnosti kao moralno ispravnog odnosa. Osnivanje Vijeća za duhovna pitanja bilo je nezamislivo prije nekoliko desetljeća kada je zemlja bila dio ateističkog režima Sovjetskog saveza. Kršten sam za vrijeme noći u maloj seoskoj crkvi koja je u tom trenutku bila prazna. Radio sam kao učitelj, no bilo je nezamislivo da je učitelj vjernik, te sam zbog toga i otpušten. Unatoč progonima i zatvaranju crkava, duhovno srce latvijskih kršćana, svetište Gospe od Aglone nikada nije zatvoreno. Radio sam kao inženjer. Jednom prilikom, kada sam želio sudjelovati u slavlju 15. kolovoza, naišli smo na miliciju, sovjetsku policiju, te smo pobjegli u šumu i kroz nju smo došli do Aglone. Pokušali su zaustaviti ljude, no vjernici su ipak došli u Aglonu. Nakon pada komunizma smo nastavili nekadašnju tradiciju održavanja hodočašća. Protestanti nisu toliko gorljivi za hodočašća, tako da se ona ne održavaju u velikoj mjeri. No, neki vjernici vole sudjelovati, pa se pridružuju hodočasnicima koji hodočaste u Aglonu. Svetište kao što je Aglona se ne može osmisliti ili izmisliti. To je pitanje duge tradicije i posebnog Božjeg blagoslova. Naša sestrinska katolička crkva je uspjela održati svoju tradiciju i drago nam je što i mi na neki način u tome možemo sudjelovati. Iako uznesenje Marijino nije luteranska doktrina, pa je naše sudjelovanje pomalo neobično, ipak je to prilika za zajedničku molitvu. Papa Inocent III. Je 1215. godine Baltičke zemlje nazvao Marijinim zemljama, te ih je povjerio Marijinoj zaštiti i vodstvu. Pobožnost Djevici Mariji je iznimno važna latvijskim kršćanima, te je postala svojevrsni zajednički nazivnik njihovog jedinstva, ali i prijateljstva ove dvojice nadbiskupa. Nadbiskupi, kršćani i prijatelji.